Glava šesta. A Job odgovori i reče: Oda bi se dobro izmjerili jadi moji i zajedno se nevolja moja metnula na mjerila. Pretekla bi pjesak morski, zato mi i riječi nedostaje. Jer su strijele svemogućega u meni, otrov njihov ispija mi duh, strahote Božje udaraju name. Riče li divlji magarac kod trave? Muče li vokot piće svoje? Jede li se bljutavo bez soli? Ima li slasti u biocu od jajca? Čega se duša moja nije htjela dotaknuti, to mi je jelo u nevolji. Oda bi mi se ispunila molba i da bi mi Bog dao što čekam. I da bi Bog htio satrti me, da bi mahnuo rukom svojom i istrijebio me. Jer mi je još utjeha, ako i gorim od bola, niti me žali što njesam tajio riječi svetoga. Kaka je sila moja da bih pretrpio? Kakav li je kraj moj da bih produljio život svoj? Je li sila moja kamena sila? Je li tijelo moje od mjedi? Ima li još pomoći u mene? I nije li daleko od mene što bi me pridržalo? Nesretno mu treba milost prijatelja njegova, ali je on ostavio strah svemogućega. Braća moja iznevjeriše kao potok, kao bujni potoci prođoše, koji su mutni od leda u kojima se skriva snijeg. Kad se otkrave, oteku, kad se zagriju, nestane ih s mjesta njihovih. Tamo amo svrču od putova svojih, idu u ništa i gube se. Putnici iz teme pogledahu, koji iđahu u sabu, uzdahu se u njih. Ali se postidješe, što se pouzdaše u njih, došavši do njih, osramotiše se. Tako i vi postaste ništa, vidjeste pogibao moju i strah vas je. Eda li sam vam rekao, dajte mi ili od blaga svojega poklonite mi, ili izbavite me iz ruku neprijateljeve i iz ruke nasilničke iskupite me. Poučite me i ja ću mučati i u čemu sam pogriješio obavijestite me. Kako su jake riječi istinite, ali šta će ukor vaš? Mislite li da će riječ ukoriti i da je govor čovjeka bez nadanja vjetar? I na sirotu napadate i kopate jamu prijatelju svojemu. Zato sada pogledajte me i vidite lažem li pred vama. Pregledajte da ne bude nepravde, pregledajte ja sam prav u tom. Ima li nepravde na jeziku mojem? Ne razbira li grlo moje zla?